Dragi oče biskupe, draga braćo svećenici, draga braćo i sestre. Na ovome lijepome mjestu smo se okupili da osjetimo Božju prisutnost. Vjerujem da nije samo jedna fizička prisutnost ovdje nama potrebna, nego želimo Isusa imati i u svome uhu i u svome srcu. Želimo njegovu riječ čuti, slušati i da nas ta riječ tako nahrani kako bi mogli živjeti od njega, kako bi mogli živjeti po njegovoj riječi. Da bi mogli živjeti od Božje riječi, potrebno je blagovati riječ Božju, znati što to uzimamo u svoja usta, u svoje uši, u svoje srce. Čime nas to Gospodin želi nahraniti? U tome nam pomažu oni koji pripremaju riječ Božju. Za sve nas, biskupe, svećenike, to su često oni koji poznaju dobro sveto pismo, bibličari, egzegete, koje ulaze u tajnu pojedine riječi, stavljaju je u kontekst ostalih riječi govora Božjega i daju nam da možemo tako progutati, nahraniti se. Ovisni smo o riječi. Onaj tko dobro razumije riječ Božju, on dobro razumije onoga koji govori riječ Božju. Tko poznaje pismo, poznaje Krista. Tko ne pozna pismo, ne pozna ni Krista. To je jedan vid upoznavanja i življenja riječi Božje. Ali postoji još jedno pismo koje nije samo riječ, nego je djelo, koje je pokazano da ga možemo vidjeti i slijediti. Kažu da su sveci živa riječ Božja. Tako je duboko utisnuta riječ Božja u njihovo biće. Oni koji gledaju svece, oni dobro mogu pročitati riječ Božju u njihovoj duši. Jer ona je njihov život, ona je njihovo srce i tako je moćna da zapali one koji čitaju. Dok čitamo riječ Božju iz Svetoga pisma, ona jednostavno čita nas. Dok čitamo riječ Božju u životu svetaca, izlažemo se opasnosti da ta iskra, žar iz njihove duše se prenese u našu nutrinu, našu dušu. Ako smo blizu požara, i mi ćemo biti zahvaćeni požarom. Kroz ove dane imali smo ružno iskustvo požara. Posebno one borove šume su jako opasne, jer kad se onaj plod, kako se već zove, češar kad se upali, kaže da iznutra se toliko zagrije da ga ta vatra baci 20-30 metara dalje i dalje pali. Ma mi smo danas došli da ta iskra, da se tako zapali taj češar u našoj duši, da može baciti se dalje i zapaliti ne samo nas, nego svojim plamenom i zazvati požar ljubavi među onima s kojima mi živimo. Ne možemo zapaliti druge, to znamo mi biskupi, svećenici, ako nismo iznutra zapaljeni, ako nema one žeravice na kojoj smo mi stavili sebe i spremni goriti i izgarati. Danas imamo pred sobom sveca koji je to bio spreman. Ali ne samo za jedno vrijeme, nego evanđelje ukoliko je živo. Ako je vatra ljubavi živa, onda ona ne umire. Nego Gospodin daje tajanstveno da ona živi i dalje. I svi oni koji se danas približe ovome svecu, svetome Lovri, mogu osjetiti toplinu njegovoga života. Mogu biti izloženi jednom požaru, požaru ljubavi na koji je on bio spreman. Sveci nam daju da iščitamo riječ Božju. Mi možemo iščitati nekoliko riječi koje su i zapisane. One su redovito nesigurne. One koje su dio jedne povijesti koja ovisi o nekim povijesnim datostima, vremenu u kojem je živio i o nekim činima za koje ne možemo uvijek znati pojedinosti. Tako je i u životu ovoga sveca. Kažu po jednoj teoriji da je najvjerojatnije rodom iz Španjolske.
negdje tamo u Aragonu podnud Pirineja. Otišao je na studij u Zaragozu i tamo je susreo svoga prijatelja, učitelja, koji ga je oduševio i zajedno su pošli u Rim. Taj prijatelj je 257. godine postao rimski papa. Uzeo si je ime Siksto II. To njihovo prijateljstvo nije bilo samo ljudsko, nego naprotiv, imali su zajedničkoga prijatelja za koga su bili spremni život dati, sve dati. Isusa iz Nazareta. Čvrsto vezani tim prijateljstvom mogli su svjedočiti Isusovu ljubav. Papa na svom mjestu i čini se da je papa prvi pozvan svjedočiti, da je njegovo svjedočanstvo ključno. Ali tradicija crkve nam kaže, ma ne, ne slavimo Siksta V. tako svečano u crkvi kako slavimo njegovoga pomoćnika, đakona, njegovu desnu ruku. Đakona rov. Dva su pogonstva u to vrijeme nastala. Jedno 257. godine car Valerijan htio je staviti kršćane negdje pod svoju šapu, pod svoju ruku. Što mu je to smetalo? Pa puno toga. Ali najviše što mu je smetalo, što od njega nisu prepoznavali kao božanstvo. Da njemu daju čast, slavu. Da ga negdje imaju u svojim očima i u svojoj duši kao onoga koga treba častiti. Ali samo je jedan Bog. Ma svi su ljudi. Ma kako na velikom, visokom položaju bili cara ili nekoga drugoga, ostaju bijedni ljudi i ne može se njima kad dati. Kao što smo mi učinili to danas oltaru koji predstavlja Krista. Samo se Kristu može dati čast i hvala. Zna to dobro papa Siksto II. Čvrst je u svojoj odluci. Njegova nutrina mu to tako govori da ništa ne može biti jače od toga. Spreman je posvjedočiti, proći u smrt. Nemamo baš previše zapisa, ali iz toga vremena imamo jedan dragocjeni zapis jednog biskupa, Ciprijana, koji je istom tom metlom bio pometen. Bio je bačen, odnosno i on je ubijen. Govori kako je rimski biskup Siksto sa nekoliko svojih učenika bio mučen. I kasnije će i njega to zahvatiti i on će biti svjedok Božje ljubavi koja tako moćno može živjeti u čovjeku da bude jače od želje za zemaljskim životom. Nakon nekoliko dana kako je mučen Siksto, papa, mučen je i sveti rov. Ima puno zgoda. Kada je vidio kako njegov prijatelj papa odlazi na mučeništvo, na muke, bio mu je zavidan. Zašto ne ide i on? A on mu je negdje dobacio treći dan i ti ćeš vidjeti gospodina. Misli na onaj treći dan poslije smrti. Ali treći dan stvarno je i on podnio mučeništvo. Zanimljivo nam je čitati u svjetlu života svetoga Rove ovo drugo čitanje iz poslanice Korinčanima, koje oslikava njegovu dušu. Ili on prepisuje u svoj život ono što Pavao piše svojim prijateljima u Korintu. Piše im o daru, darivanju, o sijanju. Piše im o ljubavi koja mora biti nositelj svega. Govori, onaj tko daje, tko dijeli, ne može to davati jer je to zakon. Jer je biskup naredio neku kolektu za Caritas. Jer skupljamo pa svi daju kao porez i mora se dati. Ma Pavao kaže, ne mogu propisati porez vašoj zajednici bogatoj u Korintu, nego jednostavno vam kažem, pokušajte osluškivati svoje srce. Ono što vam srce kaže, odredi, to činite. Mjeru ne određuje gospodin, nego srce određuje mjeru. Samo ono što je dano iz ljubavi ima snagu.
ne može se davati preko volje. Ne može se zapovijedati da se čine djela ljubavi. Ma srce je ono koje daje, srce je mjera i samo onaj tko daje srcem, taj daje velikodušno. Pavao to govori da takne u srce svoje prijatelje u Korintu. Kažem prijatelje, a nisu mu svi tamo bili prijatelji. To je zajednica koju možda sada imamo kao jednu idealnu zajednicu. Ali ako dobro čitamo ova pisma Pavlova, onda ćemo vidjeti koje muke ima Pavao sa zajednicama u Korintu. Ne zajednicom, nego zajednicama. Svatko ide nekim svojim putem. Ima svoj mali obrt i tu navješta Isusa. Na način na koji malo pomalo, govoreći o Isusu, sebe stavi u središte. Kad sebe stavi u središte, jako brzo se uzdigne iznad drugih. I Pavao ima to iskustvo da se mnogi u Korintu uzdižu iznad njega. Oni su puno duhovniji od Pavla. Oni su puno bliži Bogu nego što je Pavao. Imaju svoje kuće, svoje zajednice, imaju svoje ljude koje njih slijede. Pavao ima to iskustvo. Ali im govori koji je put zajedništva. Nije, nema previše rasprava. Ma u raspravama nitko neće kazati ja sam u krivu. Nikada se u raspravama nećemo tako složiti da nam život počne teći istom rijekom. Nego ima jedna druga rijeka kojoj se trebamo pridružiti, to je rijeka koju nam govori Evanđelje Isus Krist. To je rijeka ljubavi. Činite dobro. Onaj ko čini dobro, polako se sjedinjuje sa svim ljudima. Najprije s braćom koja su u potrebi. Govori da trebaju poslati ovu kolektu u Jeruzalem jer tamo jako teško žive. Oni ih ne poznaju, ali ako otkidaju, daju srcem nešto za njih, već pokazuju kako ih ljube. Oni koji zajedno upućuju dar drugim zajednicama, drugoj braći, odjedanput postaju zajedničari u dobru. Draga braćo svećenici, draga braćo i sestre, ako želimo stvarati mir, uključimo se u ovo djelo ljubavi, davanja, darivanja, čineći dobro. Danas je i dan Karitasa ove biskupije. Karitas je u srcu crkve. Karitas je ljubav Božja koja stalno želi biti konkretno na djelu u našemu životu. Ona ne želi da pepeo naše odsutnosti, pepeo naše mlakosti, da pokrije onaj žar Evanđelja. Ako želimo živjeti autentično Evanđelje, biti ljudi crkve, kršćani, tada trebamo imati ljubav Božju, darivanje, karitas u središtu svoje kuće, kao ognjište na kojem se stalno grijemo. A i za karitas isto to vrijedi, da pruža ruke prema ljudima koji su spremni činiti dobro. Na taj način svjedočimo ono što je bilo Evanđelja, činiti dobro. Staviti one koji su u potrebi, siromašne, na prvo mjesto. Staviti ih u srce, u središte. Kako mi doživljavamo ljude koji su siromašni, koji su potrebni naše pomoći? Društvo ih doživljava kao jednu tešku brigu. I crkva ponekad želi na taj način vidjeti. I ljudi s kojima žive uvijek ih doživljavaju kao one kojima nešto mi trebamo, moramo davati. Ali nam danas kaže riječ Božja da su oni blago, da su oni živo Evanđelje među nama. Ako oni budu isključeni iz naše kuće, iz naše crkve, ostaćemo bez svoga blaga. Siromasi su blago crkve. Ne samo oni koji su potrebni hrane za tijelo, nego oni koji su potrebni da ih nahranimo lijepom riječju, da ih nahranimo ponovo dostojanstvom, da ih nahranimo onom ljubavlju koja se ne može vidjeti, ali ona se osjeća. Ona je bilo našega života. U tome nam Sveti Lovro je primjer. Kada je bio pozvan da preda svoje blago caru, njegovoj upravi, blago crkve,
Onda se našali, otišao u sirotište i podijelio je siromasima. I njih je poveo sa sobom i kada je car pitao gdje je blago, on je pokazao na njih, evo, ovo je moje blago. Draga braćo i sestre, neka nam Gospodin dadne oko i srce Svetoga Love da uvijek znamo, ne samo jezikom, nego životom, srcem, znati da su siromasi različite vrste blago crkve. Ako ih izbacimo iz crkve, ostajemo bez toga blaga. I uvijek mislimo, ti siromasi su negdje izvan prostora ove ograde. Ma jesu i izvan prostora ove ograde, ali oni su ovdje, oni su među nama. Ma svatko od nas je na svoj način siromah i bogataš. Želimo biti bogati u Bogu. Želimo da nas Bog ljubi. A da će nam danas Pavao i kako to ljubi, koga to ljubi. Bog ljubi veseloga darovatelja. I ovo veselje, radost, pa i humor čitamo u životu Svetoga Love. Našario se sa kraljem. Sigurno je car osjetio kako ga na ovaj način ponižava, iako je bio iskren. Kažu, kad je već bio na onome roštilju, da je dugo bio na jednom mjestu, pa se našario, hajde okrenite me na drugu stranu, jer ovdje sam dovoljno pečen. Možda je legenda ona koja želi kazati kako kod svetaca uvijek živi radost koja je iznutra snažna, jača od svake boli koja dolazi izvana. Tu se na početku ispomenuo, Sveti Ambrozije lijepo kaže, ma snažnija, jača je vatra koja je u njegovom srcu iznutra, vatra Božje ljubavi, nego vatra mržnje na koju su stavili Svetoga Lovru njegovi progonitelji. Oni koji su ga htjeli ispeći, baciti i zaboraviti. Ali ne, Gospodin jednostavno to ne da. On ljubi radosnog darovatelja i čini ga živim. Ljubav uvijek čini živim. Tamo gdje ima ljubavi Božje, tamo je život. Gdje nema ljubavi Božje na svim razinama, tamo nema života. Ovdje ova ljubav teče i dalje, kroz njegov život, svjedočenje. I danas smo se ovdje okupili da to i mi posvjedočimo u želji, da nas on i pouči i da on bude ona krijesnica Božja koja će zapaliti naš život. Dok dajemo, dok dijelimo, ne možemo davati nešto od sebe. Ako dajemo od srca, onda srce dajemo. Dajemo sebe. Lovro nije dao samo ono imanje koje je bilo crkveno, gdje su pobožni ljudi stavljali u zajedničku kasu, nego je dao sebe. Dati sebe jedino je darivanje. U svakom daru, ako ne dajemo sebe, nismo dali ništa. Prijevala je kada dajemo, a ne dajemo sebe. Jer to je zakonitost ljubavi. Potrebno je umirati da bi se mogli dati i da bi taj dar bio prodan dar. Ne možemo Gospodina zavarati. On zna naše srce, koliko je ono radosno, koliko istinski i iskreno daje. I to će nam pokazati u današnjem evanđelju. Možda nema ljepše evanđelje koje bi se čitalo ovdje u ovoj zlatnoj dolini. Dolaze Isusu neki Grci koji ga žele vidjeti i kažu Filipu, koji slovi uvijek kao neposredan, fin, da mu se mogu svatko mu se može obratiti, kao jedan dobar župni kapelan, kada se boje doći do biskupa ili do dekana ili do svoga strožega župnika, onda traže neku vezu, traže nekoga Filipa kome smiju šapnuti sve i kome smiju kazati želimo i mi vidjeti Gospodina. Ma želimo poći put crkve, ali ima puteva, ima i zatvorenih puteva. Često je biskup ili neko od svećenika, župnik, taj zatvoreni put. Zato traže i izražavaju svoju želju. Mi želimo vidjeti Isusa, ali ima određenih zapreka. Isus kaže, neka dođu. Neka dođu i neka vide. Za Židove je važno čuti. Oni imaju riječ,
žele čuti riječ Božju, žele proučavati sveto pismo kao egzegeta u svaku sitnicu. A za Grke oni žele primjer života, da im Isus da neki primjer, ma jesmo li mi više Židovi ili Grci. Svatko od nas želi vidjeti primjer. I to je tajna zašto slavimo mi sveci. Pa oni su primjer življenja evanđelja. I očekivali su da će Isus im pokazati neko čudo, da i oni mogu nešto vidjeti i ponijeti. Oko bolje pamti nego uho. Oko može vratiti sliku i može ponovo meditirati. A Isus im dati ne jednu sliku čuda, nego čuda koje se događa u prirodi stalno, koje se događa i u ovoj zlatnoj dolini. Kaže, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne ume, ostaje sam. Ako onaj sijač zadrži sjeme na svome tavanu, u svojim bisagama, sijačicama, nema ploda, nema zlatne doline koja njiše onim plodovima, krasjem koje daje žito, koje daje kruh. Ako nema te odvažnosti, povjerenja, baciti sjeme u zemlju, neće biti žita, neće biti kruha, neće biti ploda. Isus im to govori, oni razumiju samo ono što je na zemlji. Ali ne mogu još razumjeti da je on to sjeme, žito, koje treba biti bačeno u zemlju. Već je odlučila vrhuška, poglavari svećenički i narodni, da Isusa bace, ne u zemlju da raste, nego kao kamen izvan grada, da se za njega ne zna. Ali on nije kamenčić, on je živi. On je onaj koji kad padne na zemlju, kada umire, donosi obilat rod. Treći dan ustaje i donosi plodove života. Isus im to želi kazati. Imati odvažnosti, prihvatiti njega kao kruh svoga života, kao sjeme koje se začima u našoj duši, koje umire i daje, rađa plodove. Ma znao je to i sveti rov. Znao je da mu se život ne oduzima. Nije pošao da mu se život oduzme, nego da mu se život da, daruje. Vjerovao je u tu toplu, čvrstu ruku Isusovu koja će ga držati i u smrti i učiniti plodnim njegov život. Za vjernike Rima 3. stoljeća, za vjernike Požege 21. stoljeća, za sve vjernike crkve. Zato je spreman prošao u smrt znajući da je to prolaz u život. Draga braćo i sestre, dok promatramo ovoga sveca, neke stvari su nam nejasne. Kažemo, tradicija kaže, vjerojatno, najvjerojatnije, ali ono što je čvrsto, sigurno, to je evanđelje zapisano, življeno u njegovom životu. Danas ga želimo vidjeti, iščitati i moliti Gospodina da se taj žar onih zvijezda koje su na nebu, koje se bacaju dolje kao iskre, neka padne i u našu dušu, da budemo spremni otvoriti svoje srce i davati, darivati po mjeru srca, ali neka se ono raširi. Bog ljubi onoga koje velike duše, velikoga srca, jer u njega može puno stati njegove dobrote i može se širiti. Neka nam on dadne milost da ne budemo skučeni, da ne gledamo sebe, da ne stavljamo sebe u središte, nego da stavljamo u središte ono blago koje je živo blago crkve. To su siromasi različitih vrsta, to smo i mi, i neka nam Gospodin dadne milost da promatrajući, gledajući, radujući se, živimo danas evanđelje i da svatko tko nas susretne može pročitati jednu lijepu, autentičnu stranicu svetoga pisma. Amen.